Opa, drago, nove patike, a? Je, dobija sam 100 eura gazunkaj iz bonusa od Barmer kase. I još 250 eura ako do kraja godine ne budem koristio liječničke usluge. I još imam korisničku podršku na našem jeziku. Sve sam to dobija kad sam se prebacio. Ja bi to, koji su uvjeti da se promijeni zdravstveno u Njemačkoj? Ili ti ugovor kod tvog trenutnog zdravstvenog osiguranja treba biti više od 12 mjeseci, ili možeš odmah promijeniti zdravstveno ako minjaš poslodavca. Pa ja sam već godinu i pol u jednom zdravstvenom osiguranju, želim to promijeniti, samo ne daj mi se s tom papirologijom zezati. Ma sve možeš online sa Kristinom Jurčić iz Barmer osiguranja, sve ću ti pokazati. Odeš na stranicu Projekt Njemačka, klikneš saznaj više, ovdje sam ti napisao u tekstu sve o zdravstvenom osiguranju u Njemačkoj, imaš čak i YouTube video, ovdje se prijaviš, Kristina ti se javi i riješite to sve preko Whatsappa ili telefonskog poziva. Čekaj da prestane scrolla po TikToku da odem na tu tvoju stranicu. Kristina mi se prvo brzo javila i sve smo riješili. Ma znaš šta, podijelit ću ovo svojim prijateljima na TikToku da i oni znaju.